što je kongenitalni melanocitni nevus. Urođeni melanocitni nevus vrsta je madeža sastavljenog od pigmentnih stanica koje se obično pojavljuju na glavi ili vratu, iako se može razviti na bilo kojem dijelu tijela. Ovaj madež može se pojaviti prilično velik i čak može uključivati viša kose, iako to varira od osobe do osobe. U većini slučajeva kongenitalni melanocitni nevus se uklanja zbog izgleda, kao i za smanjenje rizika od razvoja određenih oblika raka kože. Bilo kakva pitanja ili nedoumice u vezi s prirođenim melanocitnim nevusom ili individualiziranim tretmanima treba raspraviti s liječnikom ili drugim medicinskim stručnjakom. U mnogim slučajevima, urođeni melanocitni nevus pokriva samo malo područje. Iako ti zamračeni natpisi mogu ponekad pokriti veliki postotak tijela. Točan uzrok razvoja ovih madeža nije jasno shvaćen, ali se općenito vjeruje da se oni formiraju u embrionalnom stadiju razvoja. Prekomjerno aktivne pigmentne stanice okupljaju se u različitim dijelovima tijela. Koža je najčešće mjesto za razvoj urođenog melanocitnog nevusa, iako taj rast može utjecati na bilo koji dio tijela uključujući oči, uši ili crijeva. U većini slučajeva kongenitalni melanocitni nevus je male do srednje veličine i ima ovalni, raznobojni izgled. Ako se ne liječi, nevus ima tendenciju rasta s djetetom, često se pojavljuje u manjoj mjeri dok dijete stari. Povremeno, lezija može postati tamnija i opasnija u doba adolescencije. Šanse da kongenitalni melanocitni nevus postane kancerogene su prilično male u većini situacija. Veći nevusi koji pokrivaju značajan dio tijela mogu s vremenom imati povećani rizik od malignosti, osobito kod ponovljenog izlaganja suncu. Iz tog razloga, kao i zbog izgleda, madeža su često uklonjene. Uklanjanje kongenitalnog melanocitnog nevusa može biti teško ili čak nemoguće u nekim situacijama. Kirurško uklanjanje dovodi do stvaranja značajnih ožiljaka i ne mora biti praktično, ovisno o veličini i mjestu lezije. Lasersko uklanjanje je uobičajeni postupak, ali nije uvijek uspješno. Zbog poteškoća u uklanjanju ovih lezija, osim ako postoje komplikacije, Mnogi liječnici će jednostavno nadzirati nevu za bilo kakve zamjetne promjene. Budući da je svaka situacija drugačija, svatko tko razmatra tretman za ovu vrstu madeža treba konzultirati liječnika kako bi izradio individualizirani plan liječenja.